Danas je, znate, Hrvatski dan mimoza, 8. nacionalni dan borbe protiv raka vrata maternice. Ovdje smo na Središnjem Osječkom trgu i ja sam se bojala samo da me nećete na vrijeme uključiti i da će se sve mimoze prodati. Svoje mimoze već je kupila glumica Sandra Lončarić. Dobar ti dan. Dobar dan. Redovito pratiš ove akcije, podržavaš i govoriš o tome kako je važno pregledati se. Apsolutno, evo tu sam kako bih pružila potporu ovoj hvalevrijednoj manifestaciji, jer zaista je važno informiranje, educiranje na dobrobit i zdravlje svih žena. Tako da ovo je zaista, evo podigla sam, kupila sam svoj buketić, podigla sam edukativne materijale i zaista smatram da je ovo hvalevrijedna manifestacija. Hvala ti što si tu, što podupireš akciju. Lions Club Gea je također ovdje. Zanima me pošto je stručak ovog prekrasnog cvijeta. Dobar dan. Dobar dan, od 10 kuna nadalje. Marinela Rosso također je liječnica. Idete li vi redovito na preglede? Naravno, što preporučujem svim ženama. I što kao liječnica kažete onim ženama koje kažu da im je nelagodno poći na pregled? Treba samo učiniti prvi korak. Naime, rak grla maternice je jedan od rijetkih karcinoma koji je izlječiv, koji se može prevenirati i koji se naravno može uspješno liječiti, tako da apsolutno svaka žena bi najmanje jedan puta godišnje morala napraviti kompletni ginekološki pregled, papa test, kolposkopiju i za zdravlje naših žena. Hvala. 10 kuna je onaj minimalni iznos, naravno možete dati i više, a da su žene u Osječko-baranjskoj županiji sve svjesnije kada je riječ o zdravlju, potvrdit će i koordinator Nikola Kraljik. Dakle, na sreću sve manje žena umire od ove opake bolesti. To je istina. U zadnjih 10 godina puno smo toga radili i mogu reći da mogu biti zadovoljan. Mi smo se negdje vodećih 5 mjesta polako se spustili ispod državnog prosjeka i to je dobar signal da trebamo biti sve više uporniji i ovako biti češće sa našim sugrađankama i njihovim obiteljima da bi im približili što danas mi možemo učiniti, a to je da je redoviti pregled i savjest i svijest o tome da ako se tako ponašamo možemo ovu bolest pobijediti i imati više zdravlja, više sreće i bolji kvalitet života. Ne samo u županiji nego cijeloj domovini. Hvala vam puno, Nikola. A u ovu priču su se uključile i mlade medicinske djelatnice. Vlatka Bojanić, dobar dan, Saška Bojanić iz Medicinske škole u Osijeku. Ti potičeš žene da kupe mimoze i da pročitaju sve ono što je važno znati. Da, ovaj letak sadrži informacije ženama koje ne znaju što je to rak maternice, što ga uzrokuje i koje ne znaju što je papa test. Tu imaju neke informacije osnovne koje bi one trebale pročitati i ukazuje na važnost redovnog pregleda, barem jednom godišnje, kako bi se što ranije ustanovilo ako dolazi do bilo kakvih promjena na vratu maternice i da bi se to preveniralo. Sašku ste čuli, mi vam ništa drugo nemamo poručiti nego spasite svoj život, pregledajte se i uvjerite i druge svoje drage da je to jako, jako važno učiniti. Sanja, hvala ti puno. Rekla si Nacionalni dan mimoze, obilježava se naravno u svim hrvatskim gradovima, pa tako i u Zagrebu. Idemo odmah do zagrebačke špice. Vidim, žuti se i u Bogovićevoj. Martina? Zagreba dosta građana prolazi sa svojom stručkom mimoza. Vjerujem da su već obišli štandove mnogi, a svi vi možete još stići do 2 sata do kad traje središnje događanje Dana mimoza ovdje u Zagrebu. Profesor dr. Damir Eljuga je ovdje s nama. Dobro jutro vam želim. Ove godine se doista uključilo u cijelu akciju najviše udruga do sad. Evo, dobro jutro vama i gledateljima Hrvatske televizije. Uistinu tako, uz Hrvatsku ligu protiv raka i udrugu Zdravka smo pokrenuli prije 8 godina ovu javnozdravstvenu kampanju na Cvjetnom trgu, a ove godine su nam se pridružile i ostale udruge. Zagrebačka liga protiv raka, udruga Sve za nju i EKA, Europska udruga za borbu protiv raka, jer najavljujemo Europski tjedan borbe protiv raka koji je sljedeći, tjedan s jedne strane, a poznato je da je danas i Nacionalni dan borbe protiv raka kojeg je Hrvatski sabor izglasovao baš da bude danas. Poanta je u tome da sad smo čuli kolegica iz Osijeka, njezini gosti pričali su kako je ipak srećom sve manji i manji broj oboljelih od raka vrata maternice. Je li to zato što je kampanja jako dobra, što se radi na edukaciji? Svakako da je značajno bolje nego što je bilo, ali mi želimo da bude još bolje.
bolje. Tu nam je i gospođa Vesna, profesor doktor Vesna Košec iz udruge Zdravka. Vi radite na edukaciji. Želite napomenuti da je bitno i cijepiti se, iako cijepljenje još uvijek je stvar slobodnog odabira. Tako je. Naime, mi smo i oformljeni kao udruga zato da bismo potaknuli upravo edukaciju i svijest o primarnoj prevenciji. Dakle, uvijek je bolje spriječiti nego liječiti. Cijepe se curice u 8. razredu, je li tako? Koliki je postotak onih koji se žele cijepiti? Nažalost, još uvijek su to gotovo pojedinačni slučajevi, a o regijama ovisi koliko je to u postotku. U Zagrebu je to još uvijek premalo. Negdje između 10 i 15%, što je zaista neadekvatno. Na sreću u nekim drugim regijama je taj postotak veći, ali mi ćemo nastojati upravo edukacijom da to bude više i da na taj način doprinosimo sprječavanju uopće pojave raka vrata maternice. Evo, dođite, vi dragi Zagrebčani, još stignete do 2 sata kupiti svoj stručak mimoza za 10 kuna. Jeste li dovoljno njih pripremili? Mislim da, evo. Ko vam je sve do sad bio? Pa evo, bili su obično, što se kaže, osobe iz javnog i političkog života. Bila je gospođa profesor Šitum, predstavnica Ureda grada Zagreba za zdravstvo. Gospodin Grbin je tamo koji je vrlo djelatan, prodaje. Očekujemo predsjednika Josipovića i brojne druge, ali to ćemo znati tek za koji... Dođite sami i uvjerite se kako je ovdje na Cvjetnom trgu i Dan mimoza. Ćao. Martina, vraćamo se